me prezime, funkciju, kako vam se zove? Znači, ja sam Krunoslav Sontak i predsjednik udruge Kutjački vinari iz Kutjeva. Rekli ste, do danas ste vi već ovdje obavili svoje obilježavanje Vincelova, ali evo kako je to izgledalo i što inače radite na ovaj dan? Pa znači, na ovaj dan, 22.1. znači, obilježavamo blagdan Svetog Vinka i na neki način početak radova u vinogradu. Koliko članova znači imate udruge? Pa broj članova je oko 25 do 30, jel, ovisi u godini, jel, imamo novih članova, neki nas napuste i tako. Znači, stalo se nešto razvija i događa, pa evo, ako može, kakva je bila godina? Ja uvijek se sjećam s tebe. 2021. godina je bila jako dobra, što se tiče kvalitete, groža, odnosno izvanredna. A sama godina je bila obilježena i sa sušom i sa tučom, tako da je ovo što smo na kraju dobili je stvarno dobro. Urod je nešto bio manji, ali smo mi zadovoljni. A što se tiče turizma, evo, znamo da je prije Kutjevo, mislim, još uvijek je na glasu kao gradu, gdje se može lijepo doći, degustirati vino, ima se gdje ovo sisti, znamo da je kod vas isto. Pa evo, kako je korona utjecala? Pa sigurno 2020. je bilo pad prometa, jel, i što se tiče vina i što se tiče turizma, manifestacije nisu održane, evo, i sad ove godine isto smo imali problem sa ovim valom Omikron, tako da, evo, snalazimo se, ali u 2021. je prodaja vina jako dobro išla i, evo, nadamo se da će tako biti u ovoj godini. I evo, obzirom da vas čeka nova berba i početak radova, evo, kakva su vaše očekivanja i želje? Pa mi se uvijek nadamo, znači, ovaj, vinari, vinogradari od uvijek ovise o vremenskim uvjetima, mi ne možemo na to bitno utjecati, pa nas i ovaj dan Svetog Vinka i ovaj obred, jel, podsjeća upravo na tu činjenicu, ali uvijek smo optimistični i nadamo se dobroj godini. Mislim, evo, 790 godina ozbiljne proizvodnje vina u Kutjevu nam daje za pravo da se nadamo i da će ova godina biti bolja. Super, hvala vam puno, odlično.